Vjernici su se pripremali 40 dana kroz korizmeno vrijeme za proslavu najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa. Vrhunac korizme i naše priprave za proslavu Uskrsnuća Isusa Krista je svakako veliki tjedan u kojem se sjećamo posljednjih dana i posljednjih trenutaka Isusa Krista prije njegove muke i smrti na križu. Tako se na Veliki četvrtak proslavlja dan kad je Isus Krist blagovao svoju posljednju večeru sa svojim učenicima i na kojoj je ustanovio dva važna sakramenta. Sakrament svetoga reda, odnosno dao je ovlast svojim učenicima da nastave činiti ono poslanje koje je on primio od svoga oca i da njegovu radosnu vijest i poslanje šire do na kraj zemlje. I drugi sakrament koji je ustanovio, to je sakrament Euharistije, po kojemu je Isus prisutan među nama ljudima i danas pod prilikama kruha i vina. Veliki je petak sjećanje na posljednje sate u životu Isusa Krista. Od rano jutarnjih sati kada je Isus bio suđen i mučen, njegovoga križnoga puta, raspeća na Golgoti i smrti na križu. Velika je subota dan koji Isus proveo u grobu i u cijeloj katoličkoj crkvi, ni na Veliki četvrtak, ni na Veliki petak nema svetih misa. Tek u subotu na večer, kad počinje vazmeno obdjenje i obredi Velike subote, je nova misa i vrhunac liturgije kojom se slavi tajstvo Kristova uskrsnuće. Običaj je, dakle, kod nas u hrvatskom narodu da se na Veliku subotu donosi hrana na blagoslov. Taj običaj je sigurno nastao, dakle, iz poštovanja, dakle, našega naroda prema ovome blagdanu, svjetkovini Uskrsa, jer kroz čitavu korizmu je se postilo, kroz čitavu korizmu je se stavljalo sa strane ono obično što volimo i čega smo se odricali, a uskrsni ručak je trebao biti onaj koji je najsvečaniji i najbolji. Bog koji je postao čovjekom kroz pobjedu nad smrću je jedino na taj način mogao osigurati vječnu pobjedu nad smrću i čovjeku. Svi mi koji vjerujemo u Kristovo uskrsnuće, po Kristovom uskrsnuću i po njegovoj pobjedi, smo i mi zadobili tu vječnu nagradu, da će jednom i s nama tako biti. Bit Uskrsa i temeljne vjere jest vjerovanje da će i svi koji vjeruju u Isusa Krista jednom nakon smrti zadobiti uskrsnuće tijela koje će biti pridruženo besmrtnoj duši, jer kao što je Isus kao svjetlo svijeta svojim uskrsnućem pobjedio tamu grijeha, tako će jednog dana smrt svakog vjernika biti pobjeđena.